Dobar večer. Hrvatski pacijenti u korak s najnaprednijim postignućima u medicini, čak korak ispred mnogih u svijetu, mogu biti podvrgnuti liječenju hrskavičnih oštećenja najsuvremenijim metodama. Naši kirurzi u ortopediji izvode revolucionarne zahvate kako hrskavicom iz nosa spasiti koljeno. Večeras ćemo o tome govoriti, svjedočit ćemo mnogim osobnim pričama, a u tome će nam pomoći naši dragi liječnici. Dobar večer, profesor Alan Ivković sa kliničke bolnice Sveti Duh. Dobro večer. Kliničar, znanstvenik, profesor Saša Janković, predstojnik Zavoda za ortopediju. Dobrodošli. U svemu tome pomoći će nam naša draga publika. Prošlog puta bili su studenti pete godine medicine. Danas su učenici medicinske škole, srednje medicinske škole, zapravo za medicinske sestre iz Mlinarske. Neću reći maturanti jer čujem školovanje vam sada traje 5 godina. Dobrodošli. I naša Blanka Ciprić koja će nam na kraju emisije i odvježbati u smislu prevencije, kako prevenirati takve ozljede o kojima će večeras biti riječ, a sada slikom što smo pripremili za vas večeras. U današnjoj dijagnozi. Zašto je biočip zaslužan za revoluciju u ortopediji? O cjelokupnom protokolu liječenja od nosne hrskavice iz labosa do spašavanja koljena. Osobna iskustva o sportskim ozljedama sa sportskih terena. Bez ortopeda se ne može. Švicarski kolega učinio prijenos znanja i iskustva, te smo postali drugi u Europi koji spašavaju koljeno komadićem nosne hrskavice. Još pregršt savjeta i vježbi za sam kraj emisije. Profesor Ivković je uz našeg dragog Vilija, kojeg smo večeras okrenuli i leđa, znamo i zašto, uz model tog kompliciranog zgloba, koljena. Molim vas, profesore Ivković, prvo o anatomiji tog kompliciranog zgloba. Pa evo, tu smo se našli kod našega Vilija. Prigodno smo mu ogolili stražnji dio leđa kako bismo pokazali ovu jednu zaista vrlo kompleksnu strukturu kralježnice koja se sastoji od puno zglobova na koji se veže puno mišića. Međutim, ipak najkompleksniji zglob u ljudskom tijelu nije kralježnica, već upravo koljena. Ono se u biti sastoji od nekoliko važnih dijelova, u suštini od 2 dijela. Prvi dio je između nadkoljenične i podkoljenične kosti, a drugi dio zgloba se nalazi između ove čašice ili patele, kako je mi zovemo, i femura, pa govorimo o patelofemoralnom zglobu. Ono što zglob omogućava da se on lijepo i bezbolno kreće, oblaže krajeve kostiju, a to je zglobna hrskavica, a između ove 2 kosti nalaze se 2 mala amortizera koje mi nazivamo meniscima. Naravno da bi zglob bio stabilan, njega moraju stabilizirati određene strukture koje nazivamo aktivni i pasivni stabilizatori. Aktivni stabilizatori su mišići, od kojih je najpoznatiji četvroglavi ili kvadriceps, ali i čitav niz drugih mišića, dok naši pasivni stabilizatori daju koljenu stabilnost u savijenom položaju, pa govorimo o prednjem i stražnjem križnom ligamentu, ili u ispruženom položaju koji nazivamo ekstenzijom, kada nam ovi pobočni ili kolateralni ligamenti daju stabilnost. Naravno, kada je nešto ovako komplicirano i kada ima tako složenu funkciju, da je tako nešto i podložno brojnim ozljedama, a nitko bolje od toga da nam nešto kaže nego moj kolega Saša. Hvala. Što se tiče sportskih ozljeda, Alan je već govorio o ozljedama zgloba, najčešće su ozljede mišića, znači ovih aktivnih stabilizatora zgloba, osobito mišića natkoljenice. Odmah nakon ozljeda mišića dolaze ozljede zglobova, to jest ovih struktura koje stabiliziraju sami zglob. Gledajući na razne sportove, u nekim sportovima prednjače ozljede gležnja, a u nekim sportovima, kao što je Alan objasnio, prvenstveno dolazi do ozljeda ligamentarnog aparata koljenskog zgloba. Što se tiče gležnja, obično najčešće dolazi do ozljeda ovih vanjskih ligamenata gležnja prilikom doskoka ili kad sam sportaš mijenja smjer kretanja, dolazi do krivog stajanja i dolazi do iskretanja zgloba, kako mi to zovemo distorzija gležnja. Što se tiče koljena, koljeno najčešće stradava prilikom nekakvih promjena smjera kretanja, doskoka, naglog ubrzavanja i zaustavljanja. I što se tiče samog liječenja, obično ozljede mišića, ozljede gležnja imaju konzervativno liječenje, znači neoperativno, a ozljede ligamenata koljena ili meniskusa zahtijevaju
i operativno liječenje i obično duži izostanak sa sportskog terena. Ovu emisiju počet ćemo sa sportašima i sportskim ozljedama, ali nećemo zaboraviti i one situacije kada se radi o degenerativnim promjenama. Htjeli smo čuti o iskustvima sportaša iz prve ruke, te smo zato pitali našeg istaknutog trenera, nekad i igrača samog, kako se nosio s brojnim ozljedama, ali isto tako znajući o svemu tome iz osobnog iskustva, kako je važno biti u dobroj kondiciji i zdravlju i na koji način je prenosio to iskustvo i znanje. I zato smo o svemu tome razgovarali s Ratkom Rudićem. Treba kazati da je vaterpolo sport u kojem su igrači izloženi brojnim mogućnostima povreda. To je sport koji se odigrava u vodi sa loptom. Problemi su već i u samom kretanju, u dugotrajnom plivanju. Drugi problemi su u fizičkom kontaktu između igrača i treći problemi su u samo pripremo period gdje može doći do povreda. Mene su povrede pratile čitavu moju sportsku karijeru. Ja nisam uspio, ja mislim, ni napraviti rezultat kakav bi trebao upravo zbog toga što sam bio spriječen sa tim povredama. Iz tog razloga kad sam postao trener reprezentacije, ja sam formirao jednu zdravstvenu komisiju. Tu je i doktor Ivković jako pridonio na kraju krajeva i svim rezultatima koje je hrvatska reprezentacija napravila od osvajanja svjetskog prvenstva, evropskog prvenstva ovdje u Zagrebu 2010. i zlatne olimpijske medalje u Londonu, gdje se trebalo od raznih pregleda, intervencija, terapija, gdje čitav taj stručni stožer sudjelovao, do direktnih intervencija za vrijeme utakmica. Čak smo imali gdje i to je doktor Ivković mi je pomogao u tome što je napravio dao određene preporuke i to pismeno je napravio kao neki priručnik za prehranu sportaša, znači i to je vezano. Prema tome, ja sam nastojao da kroz suradnju sa mojim stručnjacima dam sigurnost igračima da ne dođe do povređivanja ili ako je već došlo. Recimo, imali smo slučaj svjetsko prvenstvo u Rimu gdje upravo je bio doktor Ivković i Josip Pavić, poznati naš golman, koji je imao jednu malu mikrofakturu na prstu. Mi to nismo nikome obznanili. I on je, to je bilo blokirano i on je odigrao u stvari čitavo prvenstvo sa tom frakturom, a to mu je ta naša medicinska služba to dopustila i mi smo na kraju krajeva i napravili jedan dobar rezultat. Iako možda da nije bilo tako kvalitetna zdravstvena služba, možda morali bi ga poslati kući. Prema tome, ima dosta stvari gdje naša ta medicinska služba može pomoći. Danas je ortopedija pogotovo je tako uznapredovala da rješava određene probleme koji su bili u prošlosti gotovo nerješivi za sport, naravno. I danas to omogućuje s jedne strane da se sportaš bolje zaštiti, s druge strane da se ono, ako se već nešto desi, da se to brže, što brže sanira, ali uvijek vodeći računa, znači, o zdravlju sportaša. Da, zanimljiva je to veza medicine i sporta. Ja bih htjela da se vi predstavite i na način, možda šira javnost niti ne zna, osim što ste tako vrsni kliničar i ortopedi, vi se profesionalno zapravo bavite i sportom. Na koji način? Pa je istina, evo, što je i Ratko rekao i Saša, ja smo jako dugi niz godina u profesionalnom sportu. Saša odabir je nogomet, on je liječnik Hrvatske nogometne reprezentacije i nogometnog kluba Dinamo. Ja sam odabrao vodu kao svoj medij, tako da sam evo, zadnjih 10 godina u Hrvatskoj vaterpolskoj reprezentaciji. I to je, ja mislim, i za mene i za njega jedan veliki profesionalni izazov, ali i izvor zadovoljstva. Jeste imali takvih situacija kao što smo čuli od Ratka Rudića, tajanstvenih trenutnih rješenja? Bilo je tih nekih stresnih situacija. Ja se sjećam pred kvalifikacije za svjetsko prvenstvo u Japanu 2002.
Igor Tudor, koji je tada bio igrač Juventusa, imao je jednu ozljedu gležnja i bio je upitan njegov nastup u našoj odlučujućoj utakmici i uzmimo to mi se nekako usjeklo sjećanje, jer to je prva uspješna kvalifikacija od kako sam ja bio liječnik za svjetsko prvenstvo, tako da mi je to ostalo u sjećanju gdje je on uspio se osposobiti za tu utakmicu. Igrat, a nije se još znalo sad vremena prije utakmice da će biti spreman. Koje su to tipične sportske ozljede kod mladih sportaša? Pa u principu mladi sportaši se dramatično razlikuju od onih odraslih. Mi uvijek kažemo, kada držimo predavanje našim studentima, kažemo da djeca i adolescenti nisu male odrasle osobe. Njih ima jednu veliku razliku, a to je da za razliku od nas koji smo odrasli, oni imaju rast i razvoj. I taj rast i razvoj se strahovito se mijenjao i proporcije tijela, visina, težina kao i motorika. I isto tako taj nezreli mišićno-koštani sustav ima hrskavice rasta koje su još uvijek otvorene. I tu se mogu javljati čitav niz ne samo akutnih ozljeda, koje relativno su očigledne, nego i takozvanih sindroma prenaprezanja ukoliko se ne prilagodi trening tom mladom sportašu ili sportašici. E sad vraćam priču na ono što je zapravo bio naš povod da danas napravimo cijelu emisiju. To je priča o biočipu. Što je zapravo biočip? Idemo redom. Pa, biočip je projekt koji financira Europska komisija u okviru takozvanog Obzor 2020 programa. To je najvažniji program za financiranje znanosti i istraživanja u Europskoj uniji. I u principu osnovni cilj ovoga projekta je u jednoj velikoj kliničkoj studiji koja će se odvijati u 4 klinička centra u Švicarskoj, Italiji, Njemačkoj i u Zagrebu, kod nas na Svetome Duhu, provjeriti našu novu metodu kojom uzimamo hrskavicu iz nosnog septuma, uzgajamo u laboratoriju i presađujemo u koljeno. Zašto je klinička bolnica Sveti Duh u svemu tome uspjela? Pa, klinička bolnica Sveti Duh je uspjela kao prvo zbog Alana, koji je bio jako agilan i uspio nama donesti taj vrlo važan projekt. To je jedan od razloga. Drugi razlog, ja mislim da, što se tiče našeg zavoda za ortopediju, bez lažne skromnosti, da smo vrlo uspješni u liječenju tih sportskih ozljeda endoskopske kirurgije, tako da je jedan od razloga zašto smo mi dobili taj projekt. Kad su mediji izvještavali o tim zahvatima, svi su govorili da je to revolucionarni pothvat. Je li zaista revolucionaran? Po čemu mislite da je revolucionaran? I hoće li biti revolucionaran za par godina? Par godina, nadamo se da ne, bit će nešto drugo. Pa ja se nadam da ne. Zapravo, kad gledate povijesno, dvije su revolucije obilježile ortopediju. To je ugradnja umjetnih zglobova polovicom prošloga stoljeća, gdje isto ja pretpostavljam da Sir John Charlea su gledali kao ekscentrika. Danas je to najuspješniji zahvat u ortopediji i minimalno invazivna tehnika, znači artroskopija i tako dalje. Ja bih rekao da smo mi u tijeku treće revolucije, koja se naziva tkivni inženjering i regenerativna ortopedija, i da mi u ovome trenutku, ovo što radimo, to je sasvim sigurno najnaprednija tehnologija za liječenje hrskavice u svijetu. Dok dublje ne uđemo i ne fokusiramo se upravo na tu priču, razgovarali smo još s našim istaknutim sportašima, zapravo Zlatkom Horvatom, rukometnim reprezentativcem, i Martinom Zupčić, tekvondašicom, olimpijskog sjaja, koji također nisu mogli bez ortopeda u svom bavljenju profesionalnim sportom. I kad sam ih pitala znaju li za ove metode, rekli su dobro je to znati za našu budućnost. Poslušajmo što su nam rekli. Bilo je dosta povreda, ali većina je bila slabija. Ali zato sam imao dvije teške povrede koljena. Dva put, znači je prvi put desna pa lijeva noga. Operirao sam prednje križne ligamente. I to su bili oporavci nakon operacije koji u trajanju od 6 mjeseci. Za prvu nogu i za drugu je bilo nekakvih 7 mjeseci, tako da to su malo ozbiljnije ozljede. Pa dogodile su se na utakmicama i prva i druga pred kraj, vjerojatno kada je tijelo već bilo umorno i eto, tako se to dogodilo. Dvije malo nespretni pokreti, odnosno teški za ta koljena. I eto, nije me niko niti udario, ni prvi ni drugi put, samo od sebe, to je takva ozljeda, takvog tipa. I nakon toga, normalno, sam odmah znao da nešto ne valja. U tekvondou najčešća povreda je povreda koljena. Ja sam sama imala takvu povredu. Radila sam cijelu rekonstrukciju prednjeg križnog, prije sad već 6 godina.
operirao me doktor Janković i cijeli proces rehabilitacije mislim da sam jako dobro napravila, najbolje možda što se može u Hrvatskoj. Ono što je bilo zapravo nezgodno, što je to bio možda najgori trenutak cijelog olimpijskog ciklusa i na neki način me udaljio sa olimpijskih igara, to je bila olimpijada London. Ali mislim, na kraju sam se vratila samo još jača i bolja i mislim da me cijeli proces više naučio da slušam sebe i svoje tijelo i da zapravo bolje razumijem te signale koje mi tijelo šalje. Operirao sam se kod doktora Saše Jankovića i eto, mogu reći da je za sada sve u redu, već je dosta prošlo, tako da sam zadovoljen. Kako je izgledala rehabilitacija? Pa rehabilitacija je jako, jako dobro izgledala, odnosno jako dobro sam radio. Radio sam sa Sašom Baščevanom tu rehabilitaciju koju i za prvu i za drugu nogu i mislim da je vrhunski odrađena. Tako da mogu biti jako zadovoljen. A što sad radite u smislu prevencije da se to ne ponovi? Pa kroz rehabilitaciju sam zapravo spoznala da jako malo se pridaje važnost toj preventivi. Općenito možda u Hrvatskoj, pogotovo u toj mojoj dobi, znači 20-ak godina. Tako da sam naučila da je to užasno bitno, čak i jednako bitno kao i bilo kakva druga, da li kondicijska, da li taktička priprema. I nastojim na ono tjednoj bazi održavati tu nekakvu preventivu, posebno što se tiče koljena, mišićne skupine koje su bitne za stabilnost koljena. Eto, hvala našim sportašima na sudjelovanju za ovu emisiju. A ja ću vas pitati, idemo sad komparirati, ako bismo mogli tako reći, koji su rizici kod klasičnih operativnih zahvata i ima li rizika kod ove transplantacije hrskavice, ovoj novoj stvari o kojoj večeras pričamo? Pa dobro, svaki operativni zahvat ima određeni rizik. Možda kod ovih rekonstrukcija ligamenata nekakav rani početni rizik je da pacijent može dobiti infekciju postoperativnu, a u nekakvoj kasnijoj fazi kad provodi rehabilitaciju poneki, ali u vrlo malom postotku, znači manje, možda od 1% pacijenata ima problema sa opsegom pokreta samog zgloba, znači koljena, i nekakav kasni rizik, a u biti koji za sportaša i najveći, najpogubniji je da ponovi ozljedu, jer vi ako rekonstruirate ligament ne znači da ta, znači taj transplantat koji ste stavili u koljeno, da više on ne može nikada ponovno puknuti, to jest stradati. Znači, ti sportaši koji su napravili takav operativni zahvat moraju stalno voditi brigu o svom koljenu, jačati muskulaturu na neki način da preveniraju neku buduću ozljedu. Hvala lijepa. Koje su prednosti ove metode na koju ste ponosni, a imate i pravo biti ponosni? Pa je, evo, kao što je Saša rekao, svaka operacija nosi svoj rizik. Čim se upustite u to, postoje određeni rizici, međutim, mi uvijek moramo odvagnuti taj balans. Da li taj rizik se isplati? Ja mislim da se u slučaju ove naše metode itekako isplati. Već sama činjenica što mi sa našom tehnologijom ne ulazimo dva puta u koljeno, nego je naš puzorak hrskavice iz nosnog septuma, znači u lokalnoj anesteziji 30 minuta pacijent ide doma, je već veliki dobitak, tako da u odnosu na postojeće tehnologije svakako je nešto manji rizik. Postoperativne komplikacije su zaista relativno niske, puno manje nego kod nekih većih rekonstruktivnih zahvata, ali naravno uz dobru pripremu i pacijenta i nas i kasniju rehabilitaciju se značajno smanjuju, a rezultati se poboljšavaju. Ono što bih htjela da bude jasno, vi zapravo sada radite s novcima Europske unije kojeg ste dobili za tu kliničku studiju. Dakle, oni koji su podvrgnuti tom zahvatu su zapravo izabrani, je li tako? Vjerojatno je vaša intencija da se jednog dana dogodi da to bude standardna stvar koja će se na vašoj klinici odvijati. Da, to je jedna velika naša želja, obzirom da se bavimo takvim tipom kirurgije. Tako je, to plaća Europska komisija, kompletno cijela klinička studija je financirana unutar našeg projekta. Ukupna vrijednost projekta je 5,2 milijuna eura u 4 europske zemlje. A u budućnosti naša velika želja je da mi imamo svoj laboratorij,
da taj naš laboratorij bude certificiran i da mi možemo primjenjivati tu metodu za naše pacijente. Naravno, jedna od pretpostavki je da i oni koji to plaćaju, a to je u našoj zemlji uglavnom HZZO, prepoznaju to kao dodanu vrijednost, a ne kao luksuz, koji će odgoditi neke kompliciranije operacije u budućnosti i da naravno to uđe u sustav našeg zdravstvenog osiguranja. Mi ćemo o samom protokolu te metode sigurno čuti kroz iskustva vaših pacijenata, a i kroz pitanja, ne znam, jel publika ima pitanje? Izvolite. Zašto baš hrskavica iz nosa? Odlično. To je super pitanje. Odlično pitanje. Moram priznati da sam se ja to pitao, da budem potpuno iskren. Kad sam prvi put sreo kolegu profesora Ivana Martina, koji je osmislio metodu još prije 15 godina, i rekao mi je, pa mogli bi mi to iz nosa pa ćemo uzgojiti. Ja sam rekao, pa pobogu, mi smo ortopedi, pa što ćemo mi iz nosa uzimati hrskavicu? Međutim, sva predklinička ispitivanja in vitro u laboratoriju na predkliničkim animalnim modelima su pokazala ne samo da je ta metoda podjednako dobra, nego i bolja, da su hondrociti biološki, da su otporniji, da se bolje uzgajaju, i zapravo naši rezultati iz predkliničkih studija nam pokazuju da su puno bolje cijela ta oštećenja nego kad koristimo hrskavicu iz nosa. To je možda paradoks, ali je činjenica. Koji je zapravo protokol tog zahvata? Kako idu etape? Znači, protokol zahvata je prvo uzimanje hrskavice iz nosa, di nam pomaže naš kolega sa Zavoda za otorinolaringologiju. Nakon toga ta hrskavica ide u laboratorij gdje se uzgaja i mi pripremamo pacijenta za operativni zahvat. Kad hrskavica stiže u našu bolnicu, učini se operativni zahvat, on se još ne radi endoskopskom tehnikom, nego otvoreno, znači otvori se koljeno i na mjesto oštećenja se stavlja presadak. I nakon toga, znači sam zahvat možda traje do 60 minuta, slijedi onaj možda jednako važan dio zahvata kao što je sama operacija, to je samog liječenja, to je fizikalna terapija. Znači oporavak pacijenta u smislu rehabilitacije, vježbi jačanja muskulature, koji onda, znači, omogućava puni uspjeh samoga zahvata. Znači, ukoliko je zahvat napravljen, ali rehabilitacija nije adekvatna, mi ne možemo kao ni kod jedne druge operacije očekivati nekakav dobar ili odličan rezultat. Tako da i pacijent mora uložiti puno truda kasnije u svoj oporavak. Dobro, spomenuli ste već nekoliko puta laboratorij. Ja se nadam da ćemo za koji trenutak imati na vezi i docenticu koja se trenutno nalazi u Berlinu, ali rekli smo da ćemo ju probati nazvati, da vidimo koja je njihova zadaća i zašto je laboratorij zapravo pravi u Švicarskoj. Evo, pitanje iz publike, izvolite. Mene kao buduću medicinsku sestru zanima zapravo koja je uloga same medicinske sestre u cijelom procesu presađivanja hrskavice. Pa, uloga medicinske sestre, hvala na pitanju, ali uloga medicinske sestre ili cijelog tima u stvari koji u bolnici radi s nama, jer to nije posao samo jedne osobe, nego većeg broja ljudi, znači od same pripreme za operaciju pacijenta, pa nakon toga poslije operativnog zahvata, briga za pacijenta, oporavak. I u biti su medicinske sestre te koje su u biti 24 sata sa samim pacijentom, a isto tako tu treba istaknuti i anesteziju koja nam isto tako pomaže u obavljanju naših operativnih zahvata. Da, svi uvijek kažemo da je to timski rad i to je zaista timski rad. Evo, čujem da na telefonskoj liniji je docentica Inga Marijanović, čujemo se? Dobra večer. Dobra večer. Hvala vam za ovaj ustupak koji ste nam napravili. Evo, izravno iz Berlina. Vi ste inače u Zavodu za molekularnu biologiju PMF-a i bit će nam drago iz prve ruke čuti koja je zadaća vašeg, znači našeg domaćeg laboratorija. Evo, u laboratoriju se odvija zapravo cijeli proces uzgoja tkiva. Sam proces počinje s okremom biopsije nosne hrskavice, u kojoj se zapravo nalaze stanice hondrociti koji stvaraju hrskavicu. Tako mi je razgrađujemo enzima da bi oslobodili te stanice i onda te stanice uzgajamo kako bi ih umnožili. Jer ipak iz tog biotata ne dobijemo dovoljan broj stanica da bi se mogao napraviti presadak za koljeno. Dakle, nakon umnažanja mi ih nasađujemo na jedne komercijalno dostupne nosače. I to su zapravo kolagenske podloge koji daju zapravo trodimenzionalni oblik. Tako da se sve stanice na nosaču potom tretiraju
kako bi stvarale, potiču se da stvaraju hrskavično tkivo i nakon određenog vremena tu nastaje hrskavica koja je spremna za presađivanje. Naš laboratorij konkretno sudjeluje u animalnoj studiji gdje testiramo primjenu dakle, ovog protokola za malo kompleksnije lezije hrskavice, dok za studiju na pacijentima se koriste presaci koji se proizvode u Njemačkoj. I Švicarskoj. Dobro. Hvala vam lijepa. Pretpostavljam da je i vaša intencija da jednog dana uspijemo u našem laboratoriju sve to napraviti. Je li tako? Naravno. To se radi se ipak o novim medicinskim postupcima i treba vremena za razvoj potrebne infrastrukture. Tako da se nadam da je sada potreba prepoznuta i da bi bolnice trebalo onda ulagati u takve certificirane laboratorije. Hvala vam lijepa, hvala vam na ovom javljanju. Do neke sljedeće prigode. A mi smo uspjeli razgovarati s Bazelom, dakle točnije s doktorom iz Švicarske koji je prvi izveo zahvat o kojem govorimo i trenutačno prima pozive iz cijelog svijeta kako bi radio tom metodom. Ideja upotrebe stanica iz nosne hrskavice radi obnove zglobnih površina rodila se prije više od 15 godina. Počelo je igrom slučaja sa znanjem da stanice iz nosne pregrade imaju vrlo veliku sposobnost proizvodnje nove hrskavice, čak i kad im se broj poveća. Ta se ideja razvijela proteklih godina i potvrđeno je u raznim pokusnim kontekstima. Morali smo se posebno posvetiti jednom važnom rezultatu, a to je prepoznavanje plastičnosti tih stanica, dakle sposobnost da se prilagode novoj okolini, primjerice koljenu. U tu je svrhu trebalo testirati kako reagiraju na mehaničko opterećenje, na upalnu okolinu, kao i na kompatibilnost u pogledu interakcije s drugim vrstama stanica, kakvi bi primjerice našli u koljenu. Postupak proizvodnje umjetno nastale hrskavice relativno je jednostavan. Napravimo biopsiju nosne pregrade, odvojimo stanice, povećamo njihov broj i prebacimo ih na porozne materijale koji pružaju model za regeneraciju novog tkiva. Zatim se dobivena tkiva prosljeđuju kirurgu radi usađivanja u pacijente. Postupak proizvodnje umjetno nastale hrskavice zvuči relativno jednostavno, ali skriva brojne složenosti i izazove. Stoga je zahtijevao interakciju s više znanstvenika iz raznih disciplina, razvojnim biolozima, biokemičarima i inženjerima, kao i sa skupinama koje su na predkliničkim životinskim modelima testirale mogućnost ove hrskavice da obnovi hrskavicu u koljenu. To je ostvareno osobito u suradnji sa skupinom profesora Ivkovića u Zagrebu s pomoću naprednih modela kod ovaca. U budućnosti ćemo se baviti indikacijama kod pacijenata koje nisu samo novonastale ozljede hrskavice, nego i degenerativna stanja poput osteoartritisa. To će svakako biti zahtjevan posao i trajaće nekoliko godina. Također zamišljamo upotrebu stanica iz nosne hrskavice radi obnove meniskusa te regeneracije intervertebralnog diska u kralježnici. Dakle, pred nama leže brojni izazovi i brojne prilike. Točno je da ga zovu iz cijelog svijeta, to ste mi vi kazali, profesore Ivković. Je, istina je. On je zaista jedno veliko svjetsko ime tkivnog inženjeringa i zaista pomiče granice. Ja sam ga upoznao sasvim slučajno kako to obično u životu biva. Za vrijeme svog školovanja u Bostonu bio sam na nekakvoj večeri i svi stolovi su bili zauzeti osim jedne sjedalice kraj mene i on je kasnije malo došao, je sjeo, počeli smo razgovarati. Shvatili smo da nas iste stvari zanimaju, vrlo brzo je slijedio prvi poziv, prvi projekt i sve je vodilo ka tome da danas ovakav jedan projekt radimo. Naravno, njihova zasluga je tu ogromna, ali evo i mi smo malo pomogli ako ništa drugo sa razvojem ovih novih stvari koje nam slijede. Za vrijeme trajanja njegovog intervjua iz publike su mi kazali da imaju pitanja. Izvolite. Zanima me na koji način se odvija proces transporta hrskavice. Ima li znači sličnosti sa transportom organa i koja se vozila koriste za transport? Bravo. Kako odlično se to pitanje transportira? Da, odlično pitanje. Sasvim sigurno da je to jedna od kritičnih točaka koju smo mi jako pomno analizirali prije nego što smo se u nju upustili. U principu ona se prevozi automobilom, što je ovako možda dosta zvuči obično, ali se pokazalo kao najzgodnije i najsigurnije. Međutim, uvjeti prevoza su izuzetno strogo kontrolirani, nalazi se u zaštićenoj kutiji u kojoj se nalazi
jedan mali uređaj koji prati temperaturu. Temperatura mora biti između 2 i 8 stupnjeva Celzijusa i on nam tako dolazi i mi je ne vadimo prije nego dođe nama na operacijski stol. Nalazi se u sterilnom mediju. Naravno, tu je 100 stvari može krenuti po zlu. Prvog pacijenta kojeg smo operirali bila je prometna nesreća u Sloveniji, pa smo malo kasnili. Ali, eto, u tom smislu mi u ovom trenutku prevozimo, a koji tip auto, to moram priznati da ne znamo. Možda bi zrak bio bolja opcija, jel? To smo isto probali, ali nije nam se to pokazalo tako sigurno. Ne, nije. Ja mislim da je najbolje bi bilo da napravimo laboratorij. Na Svetom Duhu morat ćemo s našim ravnateljem razgovarati. On će sigurno pristati. Kako zapravo pomiruje jedan kliničar, kirurg, ortoped poput vas taj znanstveni rad, izazov i ono što se zove praksa? Pa, u principu, ako hoćete biti dobri u praksi, trebate imati interesa u znanosti, jer ako nemate nekakva znanja, onda nemate šta ni primijeniti u praksi. S tim da su možda neki liječnici više orijentirani na nekakav praktični rad u smislu operativnih zahvata, a neki drugi možda imaju više interesa, znači pratiti taj znanstveni rad, probati smišljati neke ideje koje će pomoći još više ljudima u praksi. Ali nekako bi bio najbolji spoj ipak onih liječnika koji imaju rade u praksi i onda postavljaju se razna pitanja i nastoje ih onda riješiti kroz simbiozu prakse i znanosti. Vi ste primjer koji to pokazuje, profesor Ivković, također. I spomenuli ste Boston i taj susret koji nije bio slučajan očito. I vezano je za vas zaista ta istina, da tako kažem, trebali ste ostati na Harvardu, a ipak ste se odlučili za život u Zagrebu, pa sigurno to je imalo neki snažan razlog, mislim, neki sigurno odgovor ste u sebi našli zašto ste tako postupili. Pa sigurno, mislim, biti u Bostonu na Harvardu je veliki izazov i moram priznati da me svakom slučaju promijenilo. Međutim, u to vrijeme kada su oni meni ponudili da ja tamo ostanem, zapravo mi se učinilo da je uvijek bolje u Zagrebu i na europskom kontinentu. Učinilo mi se da još uvijek tu ima dovoljno prilika. A sam ovaj naš privatni, osobni život i kvaliteta života koju mi ovdje još uvijek imamo, ja mislim da se ne može mjeriti čak niti sa američkom istočnom obalom gdje se dobro živi. Tako da sam se ja odlučio vratiti u Zagreb i bez obzira na sve nedaće. Po povratku u Zagreb sam i prešao na Sveti Duh, što ja mislim da je isto bilo vrlo važno. Moj kolega Saša me pozvao da se predložim njegovom timu i u tom smislu ja mislim da sam dobro odlučio. Da, jer čujemo svi da kad se govori gdje je jaka ortopedija, onda se kaže da je to na Svetom Duhu. To je tako i to se ne može sakriti. Pitali smo, zapravo zamolili smo našeg, to jest vašeg prvog pacijenta da nam ispriča svoja iskustva kada mu je ugrađena hrskavica iz nosa. Kako je sve to doživio, te kako se osjeća danas, jer je to točno 4 mjeseca nakon operativnog zahvata. Moji problemi su počeli prije jedno 5 godina. Noga mi nije dobro funkcionirala, imao sam problema sa meniskom. Nakon toga sam išao na operaciju meniskusa i operacija je bila tako uspješna i dalje sam imao bolove u nozi i to se vuklo jedno par godina i na kraju sam išao doktoru na Sveti Duh. I imao sam sreće da sam dopao kod doktora Ivkovića, on je pogledao magnetsku i ponudio mi je nekoliko opcija za kako ćemo riješiti moj slučaj. Među tim opcijama je bila i to presađivanje hrskavice iz nosa u koljeno. Testiranja su bila razna, znači vađenje krvi, magnetske rezonance, testiranje na spolne bolesti i još razni testovi koje ja ne znam kako se zovu. Ispalo je da sam dobar kandidat na tim testovima i onda su odredili već datum operacije. A da bi operacija se izvela, morao sam dati hrskavicu iz nosa i jedno 2 tjedna prije te operacije koljena su me zvali na operaciju nosa. Zapravo, ja sam mislio, to se zove punkcija nosne hrskavice i mislio sam da će dobiti 5 minuta, ali na kraju tamo sam došao pa su me polegli,
sad doktor koji me operirao stvarno je bio super i jako dobro komunicira s pacijentom, tako da me nije uopće bilo strah, iako je operacija trajala i sat vremena. Nakon te operacije tu hrskavicu su komad od 7 mm poslali u Švicarsku da uzgoje pločicu iz koje su na kraju meni zakrpali moje koljeno. Doktor mi je javio, za par dana imate operaciju. Ja sam došao i onda su me smjestili na odjel. Sestre su stvarno bile jako ljubazne, osjećao sam se kao doma i čekao sam operaciju. Onda smo odradili tu operaciju, sve je prošlo odlično i probudio sam se. Onda sam bio, imao sam tu ortozu, to je ono što čuva koljeno i nakon jedno 3 do 5, odnosno nakon 5 dana sam izašao iz bolnice. Oporavak je išao na način da sam imao vježbe na video rehi koje je propisao doktor Hudec i pomoću njih sam doma vježbao, ali imao sam mogućnost da ih kontaktiram u bilo kojem trenutku ako bi mi nešto trebalo. Doktor mi je dao ono svoj broj telefona i nisam imao sad strah da se ja njemu javim, nešto imam problema, to sam i osjećao tu slobodu. I onda sam vježbao po tim vježbama i stvarno osjećao sam napredak. Mislim da su te vježbe bile presudne u oporavku. Sad nakon već 4 mjeseca super hodam, prije jedno mjesec dana sam optrčao ovaj B2B run. Vjerujem da će biti bolje nego prije. To je već sad je, ali bit će još bolje. Moja poruka budućim pacijentima je da vjeruju u to što im se radi, da slobodno pitaju ako imaju neko pitanje, doktor će im objasniti. I naravno da operacija sama po sebi može pomoći, ali osoba mora puno raditi na sebi, znači vježbati tu nogu i znati da je ta operacija njemu pomaže, a ne doktorima. I ako pacijent ne da sve od sebe da mu uspije noga i da je oporavi, i vjerojatno i operacija, bar ja mislim, ono, upitna. Treba dati svoj maksimum. Hvala lijepa. Evo, čuli ste koliko je važno iz prve ruke da su sestre ljubazne i profesionalne. Evo. Sad ćemo zamoliti, čujem iz režije da imamo telefonski poziv, da ćemo prednost naravno našim gledateljima koji zovu. Slušamo vas, izvolite. Dobro večer. Dobro večer. Evo, ja imam sljedeće pitanje. Ja sam, da li je moguće ovo presađivanje napraviti kad je u pitanju rame? Hvala na javljanju. Hvala. Izvolite. Na javljanju. I naravno, na pitanju. Odlično pitanje. Sasvim sigurno da negdje u budućnosti, ja se nadam da će to biti primjenjivo za razno razne zglobove i za gležanje o kojem je Saša govorio i za rame, možda jednoga dana i za meniskus i za kralježnicu. Konkretno, u ovome trenutku, nažalost, ova studija je samo za koljenski zglob, za to je odobrena i to za 108 pacijenata u Europi, odnosno 27 u Zagrebu, tako da u ovome trenutku, dok ne dokažemo da je metoda prava, samo koljena. Koliko ste operacija do sada napravili? 27 ih je dopušteno? Tako je. Svaki centar, znači Milano, Basel, Freiburg i Zagreb, svaki ima po 27 pacijenata. Smatrali smo da je to dovoljan broj pacijenata da bismo postigli statističku značajnost. Mi smo do sada operirali 6, imamo još 2 u planu. U Baselu ja mislim da su 10 pacijenata do sada operirali. Dobro. Publika? Možete li nam objasniti proces rehabilitacije i proksimalno vrijeme otpusta iz bolnice nakon same operacije s obzirom na komplikacije koje se mogu dogoditi? Hvala na pitanju. Evo, da. Što se tiče rehabilitacije, znači pacijenti su u bolnici 2 do 5, uglavnom 3 do 5 dana, možemo tako reći. Ako nema nikakvih komplikacija, oni se otpuštaju dalje na kućnu njegu i od početka provode proces rehabilitacije. Ono što je važno reći u procesu rehabilitacije, s jedne strane vraćanje opsega pokreta, a s druge strane jačanje mišića koji štite sami zglob. S tim da bi, ja rekao, obično ljudi se koncentriraju više na vraćanje snage mišića, manje na opseg pokreta. Po meni je osobno, uvijek nastojim pacijentima reći da je vrlo važno da vrate opseg pokreta, a postepeno jačaju mišićnu snagu. Ali sam pacijent je jako dobro primijetio, on je rekao
da je puno važnija možda rehabilitacija nego sam operativni zahvat i da je u principu to sve na njemu. Znači, ne može doktor provoditi rehabilitaciju nego sam pacijent mora biti motiviran i provoditi rehabilitaciju. Malo prije smo spomenuli, ja sam pitala tko može biti sve pretendent, to jest kandidat za ovakav zahvat. Pa idemo onda vidjeti, nadam se i dobiti odgovor od vas, na jedno pitanje i zapravo na jednom primjeru. Pitali smo gospodina Miroslava Balenta da nam ukratko ispriča svoj slučaj, jer baš trenutno, zapravo već duže vrijeme, traži za sebe rješenje. Moje tegobe s koljenom počinju već u mojim kasnim 20. godinama. Igrao sam puno nogomet, tenis i serf. Ali nogomet je tu najproblematičniji. I povredio sam meniskus negdje sa 27-8 godina. I sad je bilo pitanje kako rješavati taj problem. Stari iskusni ortopedi su mi rekli da uzmem konzervativnu modu razmatranje, metodu razmatranje, to znači jačanje mišića i umjereno sport i napori, kad se tiče zgloba. Dok mlađi, ambiciozni kirurzi su me nagovarali da me osposobe što prije kao za sport, to je moja bila intencija, da idem na operaciju. Ja sam otišao na operaciju, što sam napravio krivo, naravno. Ne? Izvađen mi je medijalni meniskus i ja sam relativno brzo opet se vratio sportskim terenima. Nogomet manje, surf, tenis, dosta. I nakon 10 godina je došlo do artroza u koljenu. Ja sam morao ići na toaletu koljena u 35. godini. To je jako teški oporavak bio, od jednom 4 mjeseca na štakama, ali sam se osposobio. I onda sam u nekom manjem obimu surfao i dalje i tenis sam igrao dalje. I sad u ovim mojim skoro 60-im sam potrošio svu hrskavicu u tom lijevom koljenu i ja sam zreo navodno po ortopedskim mišljenjima za protezu umjetnu. Pritom moram naglasiti da taj mišić lijeve noge nikad ja nisam povratio kako treba. Onda su nastali problemi i s kukom, tako da ću ja morati na operaciju kuka ići isto. Ja sam ravnomjerno nisam opterećivao kukove, onda se lijeva noga, desni kuk sam opterećivao i kuk mi se potrošio. Meni su reducirane kretnje što se tiče kukova, ali bolovi mogu još podnositi, još ne pijem nekakve painkillere recimo, ali sad je već to došlo do kraja skoro. Ali koljeno me sad, nakon ove kontuzije što sam imao kad sam pao s motora, mi je mišić oslabio i sad mi se sve prenijelo na koljeno. Cijela problematika mi je sad u koljenu više nego u kuku. Treba bi otići na pregled da se vidi da li se kod mene to može primijeniti. Jer meni je koljeno dosta oštećeno. Da li ta metoda zahtijeva nekakvu ranu fazu minusa hrskavice, defekta hrskavice, ili da li u mom slučaju to primjenjivo. To bi se trebalo konzultirati. Ali ja sam spreman ići na tu varijantu. Možeš i smanjiti nos malo pritom. Evo, što kažu liječnici na ovaj slučaj? Pa evo, ovo je jedno svjedočanstvo s kojima se mi zaista često susrećemo, gdje nije, kod gospodina čak nije samo jedan zglob, nego više. Konkretno, indikacije za biočip, to je možda dosta važno za napomenuti. Mi možemo liječiti takozvano lokalizirano oštećenje hrskavice. Znači, ako zamislimo hrskavicu kao jedan travnjak, i ako se iščupa jedan busen, to mi možemo liječiti. Znači, ostatak travnjaka je ok, mi stavimo novi busen i to će zacijeliti. Kod degenerativnih bolesti, kod artroze ili osteoartritisa, nažalost, ne možemo napraviti cijeli zglob i u tom smislu zapravo su potrebne neke nove metode. Možda, Saša, ti možeš nešto na tu temu reći. Da, nažalost, kad imamo ovu situaciju da je cijeli travnjak na neki način isušen ili oštećen, mi jedino možemo graditi endoprotezu. Kako se radi o bolesniku kojeg boli koljeno, on bi bio u biti kandidat ili za totalnu ili za parcijalnu endoprotezu koljena. Nažalost, vjerojatno i zbog dobi sve skupa ne bi se moglo primijeniti ova metoda kod njega. Znači, treba ipak doći na razgovor liječniku i zaista vidjeti sve te opcije. Što je danas sa tim umjetnim materijalima s obzirom na ovo što se nudi, dakle, biološko? Pa sigurno, možda je važno za napomenuti, mi stvarno smo
cijelu emisiju posvetili tkivnom inženjeringu i regenerativnoj medicini, što jest budućnost. Međutim, ugradnja umjetnih materijala u ortopediji je toliko uznapredovala da danas konkretno ugradnja umjetnog kuka se smatra najuspješnijim zahvatom u modernoj medicini, koljeno je vrlo blizu. Tako da su to rješenja koja su izvanredna, koje olakšavaju svakodnevne aktivnosti života, ljudi su bez bola, mogu normalno živjeti. Naravno, ponekad se teško odlučiti na takav zahvat i nisu, naravno da postoje određeni dio pacijenata koji imaju komplikacije. Međutim, ako gledamo u globalu, zaista su danas fascinantne tehnologije koje nam omogućavaju i da gospodinu iz priloga omogućimo jedan lijep i zdrav život, barem još toliko godina. Hvala lijepa. Evo, sva što smo spomenuli, spomenuli smo važnosti rehabilitacije pogotovo, ali možda najmanje smo govorili o prevenciji. Ali ja se nadam da ćemo se svi ovdje složiti, a paušalno izgovaramo te velike istine, koliko je važno vježbati, koliko je važno prevenirati stvari. Vi to isto svojim pacijentima govorite? Apsolutno. A pogotovo danas se zna da uvijek u stvari prevencija bi trebala biti naš cilj u zdravstvu, znači da naučimo pacijente da probaju spriječiti svoje ozljede, znači na neki način da provode vježbe, da budu aktivni i na taj način da pomognu sami sebi. Blanka Ciprić je spremna kod nas, mislim da je tamo, spremila je upravo vježbe koje će nam pomoći da imamo što dulje zdravo koljeno. Dobro večer. Meni je drago što su svi od profesionalaca do pacijenata naglasili važnost, odnosno osobnu odgovornost svakoga od nas. I u prevenciji i u rehabilitaciji kad je pokret u pitanju. Ja ću vam danas pokazati, znači, vrlo jednostavne vježbe koje svatko može napraviti, a usmjerene su na to da vi zapravo osvijestite šta radi vaše koljeno u odnosu na vaše stopalo. Zato što priča o koljenu počinje zapravo sa stopalom. Jer mi u jednom trenutku, kakve god vježbe radili, moramo doći u stojeću poziciju i nositi težinu našeg tijela na stopalo. Znači, jedna noga će biti naprijed, druga noga nazad. Pazite da taj stav ne bude preširok. Vrlo je jednostavno. Znači, aktivirati stopalo širenjem prstiju stopala i guranjem stopala o podlogu. Naginete se lagano naprijed. Znači, kao da vas neko vuče za koljeno naprijed. U tom trenutku treba pripaziti da koljeno ne padne unutra i da težina ne pređe na unutarnji rub stopala. Znači, od pozicije stopala ispravljate poziciju koljena. Koljeno bi trebalo stajati iznad drugog nožnog prsta. U trenutku odgurivanja gurate prednjim dijelom stopala i ispružate nogu. Sad je tu jedan vrlo bitan moment da težina ne pređe na petu i da ne sjednete u koljeno, nego da taj osjećaj bude, recimo, kao da imate nekakvu čarapu koju vi u trenutku ispruženja noge povlačite gore. To vrlo lako možete osjetiti ako se popipate iznad koljena. Znači, točno ćete osjetiti da li su mišići aktivirani. Znači, nagnete se naprijed, možete udahnuti. Pazite da se peta u ovom naginjanju prema naprijed ne digne od podloge i opet da koljeno ne pobjegne unutra. Prednjim dijelom stopala odgurujete podlogu i ispružate nogu s osjećajem kao da vučete koljeno prema gore. Još jednom. Znači, naprijed, prsti stopala rade, znači malo ih raširite i odgurnete se sa osjećajem kao da povlačite tu neku zamišljenu čarapu prema gore. Nastavit ćemo u nekim sljedećim emisijama. Hvala Blanka. Hvala gostima, hvala publici na današnjem sudjelovanju u ovoj emisiji. Nastavit ćemo u sljedećim emisijama govoriti o najsuvremenijim tehnologijama koje se ogledaju u najsuvremenijoj medicini, a sve to ipak za nas, za suvremenog čovjeka. Radiokirurgija predstavlja svakako jednu drukčiju mogućnost. Otkrivat ćemo zajedno dosege cyberknife-a i uspoređivati svjetska iskustva. Hvala što ste bili s nama. Ostanite i nadalje uz program Hrvatske radiotelevizije. Lijep pozdrav. Hvala, lijep pozdrav. Također lijep pozdrav.